Poštovani gledatelji, dobar dan. Zadnji blagdan u ovom mjesecu slavi se 30. studenog, a ime je dobio po Svetom Andriji, ribaru na Genezaretskom jezeru, koji je krenuo za Isusom i postao apostolom. Ime Andrija ne zvuči jednako u svim hrvatskim govorima. O popularnosti Svetog Andrije govore mnoga pučka blagdanska imena, preko kojih možemo pratiti i dijalektalne karakteristike određenih govora. Na otoku Krku Andrinja ili Andrinja, s obzirom da u Čakavaca je vrlo često protecko j ispred samoglasnika, onda je umjesto Andrinja Jandrinja, recimo u Gradišću, ili Jandrina. U Štokavaca koji koriste opet ovaj posvojni pridjev poimeničen je Andrijevo, recimo u Baranji. U Kajkavaca također, ali obično s protetskim je Jandraševo, recimo u Podravini, iako ne mora biti, pa u Gregurevcu Veterničkom imamo Andraševo. Naravno, opet je vrlo često da je to samo pridjev sveti i ime, kao što je Sveti Andrija. U kajkavskim govorima pod mađarskim utjecajem nastalo je ime Sveti Andraš, dok u Gradišću, također pod mađarskim utjecajem, ali i čakavskim, kažu i Ondraš. I uz ovog sveca vezane su mnoge meteorološke uzrečice, osobito u Dalmaciji. Sveti Andrija Kabanice dili ili dili Kabanice, u Komiži dili Kapote. U svakom slučaju jasno je počinju kiše ili počinje velika hladnoća. Opet Gradišćanci, oni osobito vole ove nekakve prognoze vezane, ako je vrijeme na blagdan, kakvo će biti u budućnosti. Pa kažu, ako Sveti Andrija ne najde snijeg, onda ga doprimi. Znači, ako ga nije na Svetom Andriju, bit će ga poslije. Ili kad Sveti Andre lapac snigom pokrije, od toga velike koristi nije. Obično se baš očito i ne voli snijeg na taj blagdan.